Dobar večer. Svježije vrijeme uz povremenu kišu, mjestimice i pljuskove s grmljavinom obilježilo je dan na istoku zemlje, kao što se vidi i na radarskoj snimci. A rano poslijepodne zagrmilo je ponegdje na krajnjem jugu. Ipak u većini krajeva prevladavalo je sunčano, te vrlo toplo, na Jadranu i vruće. Naši krajevi sutra će se nalaziti između anticiklone koja jača sa zapada Europe i polja sniženog tlaka na istoku. Po visini se u sklopu visinske ciklone sjeverno od nas zadržava hladniji zrak, a fronta koja se spušta sa sjeverozapada zahvatit će nas u srijedu. Ispred fronte sutra će još u većini predjela biti barem djelomice sunčano i malo toplije, a najviše oblaka i sutra se očekuje u najistočnijim krajevima, iako je vjerojatnost mjestimične kiše i pljuskova s grmljavinom manja. Puhat će slab, samo rijetko i umjeren sjeverozapadni i sjeverni vjetar. U zapadnim područjima vrijeme će biti slično današnjem, pretežno sunčano i vrlo toplo. Umjeren razvoj oblaka moguć je navečer uz granicu sa Slovenijom, pa nije isključena pojava rijetkih pljuskova. Vjetar će biti slab, a dnevna temperatura većinom između 27 i 29 stupnjeva. Sunčano vrijeme prevladavat će i na sjevernom Jadranu, a veći dio dana i u gorskim predjelima. Ipak u Gorju poslijepodne može ponegdje biti umjerenog razvoja oblaka, a moguće je i poneki lokalni pljusak. Vjetar će u Gorju biti većinom slab, a posve će oslabjeti i bura na sjevernom Jadranu te okrenuti na slab zapadni vjetar. More će biti malo valovito, a vidljivost dobra. U Dalmaciji sunčano, u slab do umjeren zapadni i sjeverozapadni vjetar. Samo na otvorenome moru može još u početku biti i jačeg sjeverozapadnjaka, pa će ondje more biti umjereno valovito. Najviša temperatura bit će oko 30 stupnjeva. Slično i na krajnjem jugu, većinom sunčano uz povremeno umjeren sjeverozapadni i zapadni vjetar. Jutarnja temperatura od 21 do 23, a dnevna od 29 do 32 stupnja. Temperatura mora većinom je od 21 do 25 stupnjeva. U srijedu i četvrtak bit će promjenjivo, mjestimice s kišom i pljuskovima, osobito u drugom dijelu srijede i noći na četvrtak. Malo će osvježiti, u srijedu najprije na zapadu, a u četvrtak u cijeloj unutrašnjosti. Sunčanije i ponovno malo toplije bit će u petak. Na većem dijelu Jadrana zadržat će se pretežno sunčano te vrlo toplo, na jugu i vruće. Promjenjivije samo na sjevernom dijelu gdje će osobito u srijedu povremeno biti kiše ili pljuskova s grmljavinom, a lokalni pljuskovi, iako rijeđi, mogući su i u četvrtak. U srijedu će zapuhati jugo koji će u četvrtak pojačati duž većeg dijela obale. Onima koji su ovaj tjedan izabrali za odmor na Kvarneru, vrijeme neće biti posve naklonjeno, jer će srijeda, ponegdje i četvrtak donijeti pljuskove i manje osvježenje. Bolje će proći turisti na jugu, gdje će biti sunčanije i toplije. Ugodan vam nastavak večeri.